Pa ništa, zahvalio bi se klubu na povjerenju i drago mi je što sam ostao još minimalno dvije godine ovdje. Stvarno sam uživao ovu sezonu, možda najuspješniju sezonu u historiji Zrinskog i ništa, idemo dalje u nove pobjede. Sam se najavio ovim intervjuima nakon pobjede u Kupu protiv Borca kako se treba pričati o ovoj sezoni Zrinskog, ali nova već dolazi, kako su tvoje očekivanje? Pa nadam se da će se opet trebati pričati o Zrinskom još više, da ćemo opet ući u Evropu i napadamo duplu krunu. Pa zadovoljan sam, očekivao sam, nadao sam se kad sam dolazio da ću imati dosta nastupa i eto, hvala Bogu, imali smo i dosta pobjeda dok sam nastupao i drago mi je, eto, nadam se da ću nastaviti tako i sljedeće sezone.